Iako su znakovi vremena koji ukazuju na to da živimo u izuzetno milosnom vremenu, onom u kojem će se žito razdvojiti od kukolja i Gospodin proslaviti preko malenih, gotovo svi, mnoge duše, još uvijek nisu svjesne važnosti obraćenja, molitve i pokore, a na koje nas ovi znakovi neprestano pozivaju. Spašavati duše, boriti se za kraljevstvo Božije, buditi narode, pokoriti se Bogu i posipati pepelom, dozvoliti mu da on pobjedi u nama, našim obiteljima i svima kojim nam je darovao. To je naša uloga u današnjem svijetu. Ali ne, nažalost mnogi spavaju, ismijavaju se i unatoč trublji apokalipse žive mlako, svjetovno, strepeći samo za blago na zemlji, nesvjesni da su samo dva tabora u bitci za čovječanstvo, onaj Kristov i onaj đavolski. Vremena u kojim živimo prorečena su u evanđelju, otkrivenju, kroz brojne proroke, mističare i priznate svete, pape kroz povijest, a posebno je intrigantno pročitati proroštva posljednjih papa, a koji svi upozoravaju na nevolju koja će zahvatiti crkvu i svijet. Sveti Ivan Pavao II bio je mnogima najdraži papa, svetac, ali i veliki mistik, posebno povezan s Gospom. Imao je i proročke vizije. U obraćanju tijekom Euharistijskog kongresa u Filadelfiji 1976. godine za proslave 200. obljetnice potpisivanja deklaracije neovisnosti, tada kardinal Karol Wojtyla rekao je: sada se nalazimo pred najvećom povijesnom konfrontacijom koju je čovječanstvo ikada doživjelo. Ne mislim da to u potpunosti shvaća široki krug američkog društva ili cijeli široki krug kršćanske zajednice. Sada smo pred konačnim sukobom između crkve i anticrkve, između evanđelja i antievanđelja, između Krista i antikrista. Sukob je unutar planova božanske providnosti. To je dakle u Božjem naumu. I to mora biti kušnja koju crkva mora prihvatiti i hrabro se suočiti. Ovo proročanstvo odvija se sada kada je u tijeku velika bitka za duše crkve. Papa Ivan Pavao II pripremio nas je da krenemo putem koji leži u planovima božanske providnosti. Više puta je poučavao: ne bojte se, ponavljajući Kristove riječi u Svetom pismu, gdje se ista poruka ponavlja više od 100 puta. Ne bojte se. Sveti Ivan Pavao II bio je proročki glas, prorok hrabrosti i kao i svi proroci bio je ili prihvaćen ili odbačen. I još jedna vizija svetog pape odnosila se i na budućnost Europe i na islamističku invaziju, a tu viziju svijetu je ispričao monsignor Mauro Longhi, svećenik Opus Deia, koji je 10 godina u službi kongregacije za kler. Ivan Pavao II rekao mu je sljedeće: podsjetite one koje će se sastati u crkvi 3. tisućljeća. Vidim crkvu udarenu smrtnim ranama, dubljim, bolnijim od onih ovog tisućljeća, pozivajući se na rane komunizma, nacizma, totalitarizma, koje je crkva dobila u 2. tisućljeću. To se zove islamizam. Oni će napasti Europu. Nastavio je dalje papa Ivan Pavao II i rekao: vidio sam horde koje dolaze na zapad sa istoka, od Maroka, Libije, Egipta. Oni će napasti Europu. Europa će biti podrum, stara relikvija, polusjena, paučina, obitelj sjećanja. Ti, crkvo 3. tisućljeća, moraš se odbraniti od invazije, ali ne s oružjem. Oružje neće biti dovoljno, već vjerom koju ljudi moraju živjeti, rekao mu je sveti Ivan Pavao II. A nakon što je vizija izašla u javnost, Longhi je pokušao objasniti da se rat neće voditi između religije, već između Božje djece i onih koji Boga ne poznaju. Proročanstvo o budućim vremenima i udarenoj crkvi i užasu života bez Boga koji izabiremo imao je i Benedikt XVI kao kardinal, a izrečene su 1969. godine u jednom radiogovoru. Nakon današnje krize crkve, sutra će se pojaviti crkva koja je mnogo izgubila. Ona će biti mala i morat će početi iznova, više ili manje od početaka.
Ona više neće moći živjeti u mnogim građevinama koje je izgradila u vrijeme blagostanja. Kako će se broj njezinih pristaša smanjivati, tako će izgubiti mnoge od svojih društvenih povlastica. Za razliku od ranijih vremena, na nju će se gledati puno više kao na dobrovoljno društvo, gdje ljudi ulaze samo slobodnom voljom. Kao malo društvo, pred nju će se staviti puno veći zahtjevi na poticaj njenih pojedinih članova. Nema sumnje da će otkriti nove oblike službe i da će zarediti za svećenike odabrane kršćane koji već slijede neku profesiju. U mnogim manjim zajednicama ili samostalnim društvenim skupinama pastoralna skrb će se obavljati po ovom modelu. Uz to, služba svećeništva s punim radnim vremenom će biti neophodna baš kao i nekad. No, unatoč svim promjenama koje bi se mogle dogoditi, crkva će naći svoje utočište iznova i s punim uvjerenjem u onom što je uvijek bilo u njezinom središtu, u vjeri u trojedinog Boga, u Isusa Krista, Sina Božije koji je postao čovjekom, u prisutnosti Duha sve do kraja svijeta, u vjeri i molitvi. Ona će ponovno prepoznati svoje pravo središte i doživjeti sakramente opet kao štovanje Boga, a ne kao predmet liturgijskog učenja. Crkva će postati više duhovna crkva, ne pretpostavljajući nekakav politički mandat, ne koketirajući niti s lijevim niti s desnim strankama. Biće to teška vremena za crkvu, jer proces kristalizacije i pojašnjenja stajaće puno vrijedne energije. To će je osiromašiti i uzrokovati da postane crkva krotkih. Proces će biti još i teži, jer će se morati odustati od crkvene uskogrudnosti, pa i od pompozne samovolje. Može se predvidjeti da će za sve to trebati vremena. Proces će biti dug i zamoran, kao što je bio put od lažnog progresivizma uoči Francuske revolucije, kada se za biskupa mislilo da je pametan ako ismijava dogme ili čak da sumnja u samo postojanje Boga, sve do obnove u 19. stoljeću. No, kada ovaj proces postane dio prošlosti, velika će moć poteći iz ovake više produhovljene i pojednostavljene crkve. Ljudi u potpuno planiranom svijetu naći će se neopisivo osamljeni. Ako su u potpunosti izgubili iz vida Boga, oni će osjećati cijeli užas svoga siromaštva. Tada će otkriti malo stado vjernika kao nešto posve novo. Otkriti će ga kao nadu koja im je namijenjena, odgovoru koji su uvijek tražili u tajnosti. I tako mi se čini da se crkva suočava s vrlo teškim vremenima. Prava kriza jedva da je počela. Moramo računati na nevjerovatne preokrete. Ali sam isto tako siguran u ono što će ostati na kraju. Ne crkva političkog kulta koja je umrla još s Gobelom, nego crkva vjere. Ona možda više i neće biti dominantna društvena sila u mjeri u kojoj je bila sve donedavno, ali će uživati u svježem procvatu i biti prepoznata kao čovjekov dom, gdje će naći i život i nadu nakon smrti. Aktualni papa Franjo, proročki na pitanje novinara još davne 2014. godine, da se tada osvrne na progone kršćana na Bliskom istoku i Iraku, papa je rekao: to su plodovi rata. Nalazimo se u ratu. To je 3. svjetski rat. On je počeo, iako postupno, korak po korak. Njegova izjava nije shvaćena ozbiljno, već je stavljena u domenu teorije urote, iako je papa jedini koji je ljudima proročki uzviknuo da su progoni kršćana tek početak onoga što nas očekuje. Pred samu izbjegličku krizu, koja je također neviđeno poharala Europu i izdrmala njene temelje, papa gotovo simbolički odlazi u Sarajevo, gdje s vapajem izvikuje: mi se nalazimo unutar 3. svjetskog rata, koji se vodi u dijelovima te se u kontekstu globalne komunikacije doživljava prava ratna klima, rekao je papa Franjo u Sarajevu, pojasnivši kako postoje neki koji bi namjerno htjeli stvarati i izazivati takvu klimu, posebno oni koji nastoje izazvati sukobe među različitim kulturama i civilizacijama, te oni koji smišljaju ratove kako bi prodavali oružje. Spomenuo se i vladara koji lažno uzvikuju mir i sigurnost, dok ubijaju žene i djecu za vlastite ciljeve. Ovdje je papa opet proročki pokušao dati do znanja da rat ne treba početi
nego on traje. Međutim, opet ga nitko nije čuo. Svijet je nastavio živjeti iluziju. Vladari su nastavili ubijati, prodavati i kupovati ljudske živote, a ljudi i dalje ne iščekuju mir bez da na miru djelotvorno rade i mole. Na posljedku, rat je izbio vidljivo u srcu Europe. Ubijene su stotine, tisuće ljudi, a nemir je zahvatio cijeli planet. Papa nas opet iznova moli da živimo i budemo mir, da molimo za mir, ali tko ga zaista čuje? Probudimo se.